posljednji sunčani dan ovoga tjedna, prava prilika za završne radove asfaltiranja. Točka je to na i nakon svih pripremnih poslova koji traju 2 mjeseca. Već lagano privodimo kraju. Danas ide povlačenje habajućeg sloja, tako da danas će biti gužva, odnosno zatvoreni kompletno rotor. Biće gužva okolo po gradu, ali danas ćemo završiti kompletno habajući sloj, tako da više od sutra ne bi trebalo biti gužvi, osim kad bude horizontalna signalizacija se postavljala. Asfaltiranje je počelo od ujutro. Za promet su tijekom dana bili zatvoreni svi prilazi raskrižju, iako su neki išli preko svježeg asfalta. Za cestar izgradnja rotora već je dobro uhodan posao. Na ruku je išlo iskustvo, no i vremenske prilike. Odlične vremenske prilike, par dana kiše što je bilo nije nešto smetalo, tako da rok je 20.11. tako da imamo još, dovršit ćemo prije roka sigurno. Što se prometovanja tiče, od večera započinje normalno funkcioniranje prometa. Za izvođače još podosta posla i to oko uređenja pristupnih površina. Pješačke staze, zelene površine i do kraja mjesta bi trebalo biti gotovo. Službeno ovo je gradilište otvoreno 20. srpnja, no pravi radovi na premještanju instalacija i pripremi terena počeli su 6. kolovoza. Investitor su Hrvatske ceste, a vrijednost radova oko 5 milijuna kuna. Biće to najveći gradski rotor, promjera 53,5 metra, prilazi i izlazi bit će jednotračni, a križanje će imati izdvojene desne skretače izvan kružnog toka. Konačni rezultat bit će veća sigurnost prometa kroz osnovne funkcije kružnog toka, a to su smanjenje rizika od prometnih nesreća, povećana protočnost prometa, izbjegavanje opasnih skretanja u lijevo te smanjena brzina približavanja raskrižju.